Geotermalna voda je već ova, dakle iz Linkovca, je već ispitana na balneološka svojstva i ima iznimna balneološka svojstva, čak vrlo slična recimo Baden-Badenu u Njemačkoj, tako da ćemo moći planirati naravno u nekom dugoročnom razdoblju i možda korištenje geotermalne i topline, a i same vode u balneološke svrhe, u turističke svrhe, ali naravno to će sve ovisiti o situaciji na, kako se kaže, turističkom tržištu.